Hvala lijepo. Tema današnje tiskovne konferencije je zapravo jedna krupna stvar koja se događa, koja je objavljena, o kojoj ste većina vas dijelom i izvijestili, ali se zapravo studiozno niko sa njom nije pobrinio, a riječ je o pokazateljima Eurostata u kojima su došli podaci zapravo za jedan period od 5 godina. Dakle, govori se o periodu od 2015. do 2020. u kategoriji depopulacije ruralnih prostora, gdje su dvije najgore regije u Europskoj uniji, hrvatske regije, Vukovarsko-srijemska županija i Požeško-slavonska županija. Dakle, kako bi još jednom ukazali medijima, ali putem medija i svim građanima, riječ je o istraživanju koje je uzelo za promatranje period od 5 godina, ponovit ću još jednom, od 2015. do 2020. gdje u kontekstu aktualne vlade koju imamo, gospodina Andreja Plenkovića, i njegove prethodne vlade koja je počela i ušla u mandat 2016. godine, dakle, apsolutno se preklapaju promatrani period i rezultati ovih istraživanja sa rezultatima i ishodima vladavine Andreja Plenkovića i njegovih vlada i posljedicama tih vlada po Republiku Hrvatsku. Zašto govorim i zašto ističem ovu temu? Ja znam da ste vi nestrpljivi i da su kolege političari zauzeti aktualnostima, aktualnim temama, aferama koje se nižu kao na proizvodnoj traci i možemo se dotaknuti njih, ali ono što je suština, što želim ukazati, dakle, ovi podaci govore o nekoliko stvari. Prvo i osnovno, te podatke nije iznijela nijedna politička opcija, nije ih iznio Domovinski pokret Ivan Penava, nije ih, dakle, nijedna domaća agencija u koju bi možda sumnjali da ima neku političku agendu i pozadinu, iznio ih je Statistički ured Europske unije, dakle, to su podaci Europske unije, i oni sasvim nedvosmisleno govore, kako bi osvjetlio to iz drugog kuta, da od svih regija na području Europske unije, da našim građanima, kako bi bilo jednostavnije za predočici, od kompletne Europske unije, dakle, Poljske, Slovačke, cijelog teritorija, Bugarske, Rumunjske, zašto naglašavam Rumunjske? Jer u svojim predložbama imamo kako smo mi uspješni, kad slušamo našu vladu i premijera, sve je super, imamo najboljeg premijera i odličnu vladu. Međutim, kad izuzmete PR, medijske analitičare koji su na plaći aktualnoj vlasti, onda vam ostaju kroz podatke i statistiku poražavajući podaci o tome da smo najgori u Europi, a u realnosti vam ostaju ispražnjene kuće, ulice, sela i gradovi. Ovo je znak za uzbunu. Ovi podaci i zadnjem slijepcu trebaju omogućiti da progleda i da vidi da je vrijeme za akciju, vrijeme za hitnu promjenu i smjenu ovakve vlasti. Ovo je, ako ćete u sportskom žargonu, kada je klub zadnji na tablici, zna se što se događa s njim, on ispada iz lige. Ovi podaci govore o tome da smo u posljednjih 5 godina mi zadnji i predzadnji. Vukovarsko-srijemska županija i Požeško-slavonska županija. I to sa ogromnom razlikom. Vukovarsko-srijemska županija sa gubitkom stanovništva od 2,5% na bazi godine, a Požeško-slavonska sa 1,7 kao druga dijeli mjesto drugo i treće sa jednom bugarskom regijom. Pogledajte kolika je to razlika. 2,5 u Vukovarsko-srijemskoj županiji, 1,7 u Požeško-slavonskoj kao drugoj i trećoj bugarskoj. I sad dolazimo do onog momenta gdje, naravno, da treba spomenuti ove afere. Govorimo o Vukovarsko-srijemskoj županiji, županiji iz koje dolazi ministrica Žalac, za koju premijer, evo, nema pojma, brani je do zadnjeg trenutka, ovdje u Saboru zajedno sa vama konstatiramo preko glavne državne odvjetnice da je bilo propusta po izjavama glavne državne odvjetnice u slučaju Žalac. Govorimo o slučaju župana gospodina Dekanića,
koji evo godinu dana zajedno sa institucijama zapravo zavlači javnost gospodinu Plenkoviću, je danas iznenađenje i evo on ne zna i još nije siguran kakvi su krajnji ishodi, pa će ipak zaštititi tog župana, a nama govoriti svima ostalima kako evo mi vršimo pritisak, a oni su za borbu, ironije ili protiv korupcije. Govorimo o županiji gdje znamo da saborski zastupnik, gospodin Šarić, gradonačelnik Otoka, ima nekoliko optužnica koje čame u DORH-u dulje od 2 godine. I unatoč tome što je to znao gospodin Plenković, gurnili su ga iza kandidata za gradonačelnika i danas ga brane, ali evo, to je valjda transparentna i učinkovita država po ili promatrana kroz naočale Andreja Plenkovića. Međutim, sjetite se samo afere Marije Ratkić i milijarde kuna zamračenih u aferi INA i Plinara Istočne Slavonije, koja je također, evo, slučajnosti u toj županiji. Ono što želim reći i posebno naglasiti je da je nama u Domovinskom pokretu sasvim jasno o čem se tu radi, da su ovo momenti od kojih nema bježanja, okretanja glave, da sve ove afere, danas je Dekanić, jučer je bila Žalac, sutra će biti Šarić ili Mažar sa aferom Bodat, uvijek će iskakat neko novi. U tom vremenu, kako govori Eurostat, 5 godina je 5 izgubljenih godina, sad je već 23. pitanje je gdje smo tek danas po tim podacima i gubicima stanovništva. I moment na koji Domovinski pokret ukazuje je da je dogorilo, da mi više dvojbe nemamo i Domovinski pokret će u tom kontekstu, u smislu spasa Slavonije, poduzeti još jedini alat i mehanizam koji mu ostaje na raspolaganju, pozvat građane Hrvatske, a poglavito Slavonije, na prosvjede za spas Slavonije. To je jedino što mi još legitimno možemo napraviti za spas Hrvatske i Slavonije, pozvati ljude na ulice, jer na ovo umiranje i izumiranje u tišini pristati nećemo. Domovinski pokret sa svojim promišljanjem i emocijom prema Hrvatskoj državi, a jednako tako i Slavoniji, ne može dozvoliti ovaj scenarij tihog izumiranja i propasti Slavonije i Hrvatske. U tom kontekstu, netom pred ljeto, bit ćete upoznati s detaljima, Domovinski pokret će baciti sve svoje resurse na aktivaciju, motivaciju i članstva, i simpatizera, i običnih Slavonaca i građana Republike Hrvatske, organizirati prosvjed u Slavoniji, u nekom od slavonskih gradova, i poslati poruke što je potrebno činiti, koji su izlazni scenariji za Slavoniju, i pokušati osvijestiti ljude da je vrijeme da se trgnemo, jer ono što smo teškom mukom stvarali, mislim pri tome na svoju zemlju i svoju slobodu, gubimo uslijed ovakvih politika, a mislim da vam je svima jasno da takve politike i promjene neće doći i ne mogu doći s ljudima poput Marija Banožića, Dekanića, Šarića, Plenkovića, Žalac i slične ekipe. Znači, vrijeme je da se Slavonija probudi, vrijeme je da se Hrvatska probudi, a poziv na buđenje, evo, upravo je sada poslan. Nadam se i vjerujem da se vidimo u što većem broju kroz otprilike 2 mjeseca na prosvjedu, s čijim detaljima i realizacijom ćete biti upoznati tijekom medija. Za kraj, nije nam do nereda, do organizacija prosvjeda, nismo stranka koja teži ulici i rješenjima na ulici, međutim, kada stvari poprime ovakvu razinu ozbiljnosti i događanja, kada doživimo ovakve neugodnosti, sramoćenja sa ovim optužnicama, zatvorima, korupcijom, ovakve dramatične podatke o iseljavanju i o činjenici da smo kao da imamo vladu koja ne da nije odlična, ne da nije dobra, ne da nije loša, nego je najgora u Europskoj uniji,
Jer biti zadnji i predzadnji u Europskoj uniji, to znači da ste debelo najgori i najnesposobniji, to puno više govori od lijepe retorike, stranih jezika, lijepog odjela i kravate. Svatko onaj tko uvažava rezultate i tko voli ovu državu, koji je iole objektivan, morat će priznati da biti zadnji i predzadnji u Europskoj uniji je sramota, izaziva na hitna druga i drugačija i nova rješenja. Zato smo tu, zato smo se odlučili za ovu inicijativu, neplanski, ali okolnosti nas na to prisiljavaju. Domovinski pokret je dao obećanje i to obećanje će održati da sve što radi i zadnji resurs koji ima će staviti na dispoziciju Hrvatskoj državi i razvoju Republike Hrvatske.